Tokom jučerašnjeg dana u periodu glasanja smo pitali građane šta očekuju. Poučeni dosadašnjim iskustvima nisu bili optimistični. Međutim, ujedinjenom građanskom snagom na nivou lokalne vlasti je ipak došlo do značajnih promjena. Jeste li glasali? Da. Nisam još. Jesmo. Kako ne? Jesmo. Obavezno. Da? Jesam. Da, jesam. Za koga? Nezavisna bosansko-hercegovačka lista i naš načelnik Ibrahim Hadžibajić. Glasao sam za promjene. Glasao sam za SDA. Stranku demokratskog progresa. Za našu stranku. Ja sam uvijek za narod, odnosno za građane BiH, da nam bude bolje svima. Za promjene. Očekujete li promjene? Pa, nadam se da će biti. Da, naravno, na bolje. Pa bilo bi vrijeme već da se nešto lijepo desi. Naravno da očekujem, zato smo izašli na izbore. Ja kako sam otišao s ovog ovdje područja, ostalo isto, evo već 6-7 godina nakon što sam se vratio opet ovdje na svoj hrid. Ma dajte, molim vas, nakon toliko godina, koji više naivan da očekuje na izborima promjene? Sve je do naroda. Ako narod odluči, tako će biti. Ja, da, zato što sam izašla i ja. Napokon da se nešto desi. Teško pitanje, još teži odgovor, vjerujte. Ne znam, stvarno, volio bi da se desi, ali... Naravno, zato sam izašla da glasam. Očekujem život dostojan čovjek. Teško, ne. Ma ne znam, kako narod sad, tako i ja. Očekujem. Vidjet ćemo. A kako da ne? Ma nemam ja šta očekivati. Sve je ovo čudnovato. Neizvjesno. Nikakve. Davno je to bilo kad sam se nešto nadala, a sam obavila svoju građansku dužnost. Ma kakve promjene, sve isto. Zbog čega? Jedni dolaze, drugi odlaze. Da, sjaše kurta, uzješe murta.